Na turniru u Šibeniku nastupilo je šest momčadija Mlađe Nade Cavtata, slavili su protiv Zadra 14-0, Jadrana i Splita 12-0 i utakmici za zlatnu medalju protiv Solarisa još jedna uvjerljiva pobjeda 12-3. Rezultat je bio stvarno odličan i velika razlika između nas i protivnika. Stvarno smo odlično igrali, ali dobro, to je i dugotrajni rad. Ipak ova djeca već par godina se bave plivanjem sa trenericom Matijanom, a u mlađim nadama to je jedan od, ono, jedna prednost jeli, pred ostalima. Tako da smo tu napravili veliku razliku. Jedan od mnogobrojnih uspješnih dječaka iz Cavtata pred kamerama Dubrovačke televizije otkrio je zašto voli ovaj sport i kakva je po njemu bila prošla sezona. Reci mi, koliko si ti već vaterpolo? 4,5 godine. A reci mi, zašto voliš baš vaterpolo trenirati? Pa krenuo sam trenirati nogomet, pa onda vaterpolo, pa mi se više svidio vaterpola. Reci mi, koliko si ti zadovoljan ovom sezonom, kakvi su bili rezultati? Ovo super su bili rezultati, bili smo na prvenstvu Hrvatske, igrali smo super i osvojili smo prvenstvo. A reci mi, jesi li ti to očekivao? Nisam, nimalo nisam očekivao da ćemo osvojiti. Koliko je bilo teško na onoj završnici? Bilo je teško i napeto. Za igrače nakon prvenstva i osvojenog revijalnog turnira u Šibeniku nema odmora. Pa evo, ovo je već četvrti put da se da organiziramo vaterpolo turnir za kategoriju Nade u Cavtatu. To svaki put radimo krajem 6. mjeseca kada nam u posjetu dolaze naši prijatelji iz vaterpolo kluba Vukovar. Tako će biti i ovaj sljedeći tjedan u petak, subotu i nedjelju će se igrati ovdje turnir. Na turniru će biti 6 ekipa i to znači vaterpolo klub Jug, vaterpolo klub Gusar, ženski vaterpolo klub Jug, vaterpolo klub Vukovar i 2 ekipe vaterpolo kluba Cavtat, zato što imamo dosta djece i hoćemo da nam sva djeca igraju. I Nade i Mlađe Nade, pa ćemo napraviti od te dvije ekipe, Cavtat 1 i Cavtat 2. Turnir u Cavtatu započinje u petak u 9 sati, a trajat će sve do nedjelje do 13 sati, kada se očekuje dodjela nagrada najuspješnijim momčadima.